Lijepi pozdrav, ovo je Liberty, magazin radija Slobodna Evropa. U ovotjednoj emisiji u našem fokusu su problemi bosansko-hercegovačkih građana. Govorit ćemo i o humanosti i kulturno-povijesnoj baštini. Život bake Julke, žena koja pravno ne postoji, a od djetinjstva se bori sa paralizom. To ja da pati. Što nije patio onih koji je zaradio. Zašto je najava da će jedna deponija biti smještena u općini Gornji Vakuf Uskoplje izazvala buru nezadovoljstva? Kogod dođe pa vidi tu sanitarnu deponiju, neće to niko ti kupiti. A pogotovo malina koja ide za izvoz. Stanovnici Livna humanitarnim akcijama pomažu komšijama koji su sve izgubile u požaru. Gledaš svoj propast, ništa drugo. Tako je. Ove priče slijede nešto kasnije. U mnogim evropskim zemljama već odavno se primjenjuje zakon o zabrani pušenja na javnim mjestima. U Bosni i Hercegovini to nije slučaj. Zabranu pušenja na javnim mjestima nitko ne poštuje, a pri tome se zanemaruje činjenica da je pušenje vodeća bolest ovisnosti u BiH društvu. To je bio znak nadležnim da urade novi zakon o ograničenoj upotrebi duhana i duhanskih prerađevina. Ovaj znak zabrane u Bosni i Hercegovini malo ko poštuje. U javnim prostorima se slobodno konzumiraju cigarete, a za to nema novčanih kazni, jer se zakon koji je trenutno na snazi godinama ne primjenjuje. Mi imamo zakon koji je donesen 1997. godine i na osnovu kojeg su donijeti određeni podzakonski akti. I on se ne provodi u potpunosti, već selektivno. Te i to je jedan od razloga zbog kojih radimo na izradi novog zakona koji će se primjenjivati u praksi. Federacija BiH čeka novi zakon o ograničenoj upotrebi duhana i duhanskih prerađevina. Ministarstvo zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine u saradnji sa Svjetskom bankom radi na tome. Posljednje studije pokazuju da je pušenje vodeća bolest ovisnosti u Bosni i Hercegovini. Svaki drugi odrasli muškarac i svaka treća odrasla žena su pušači. Studija je pokazala da gotovo polovina stanovnika Bosne i Hercegovine svakodnevno konzumira cigarete, a zabrinjavajući podatak je da 12% djece i mladih su ovisnici o duhanu. Kod školske djece po rezultatima istraživanja bilježimo pad stalnih pušača u odnosu na 2008. kada je to bilo preko 14%, sada je to oko 12%, nešto više kod dječaka, 15% u odnosu na djevojčice ispod 10%. Ali mi s tim ne možemo biti zadovoljni jer još uvijek 1/3 njih počinje sa ovom navikom uzrastu prije 10. godine života. Što je nama značajan pokazatelj da programi prevencije pušenja trebaju krenuti što ranije u osnovnim školama, ja bih zapravo rekla, i u ustanovama predškolskog odgoja gdje se prave temelji zdravog i kvalitetnog života. Od posljedica pušenja u Evropi prema studiji Evropskog respiratornog udruženja godišnje umre 300.000 ljudi, a više od 20% pušača oboli od raka. Mi danas ne pravimo razliku između aktivnog i pasivnog pušenja. U tom smislu očekujemo u budućnosti, obzirom da spadamo u kategoriju zemalja u razvoju, i dalji trend, naročito sa sve većim uživanjem mladih generacija u pušenju nargila, koje imaju, da kažem, efekat u smislu za kraće vrijeme bržeg oboljevanja, jer se udiše daleko veća koncentracija duhana. Ako je samo duhan i nikotin unutra, često puta su to i sasvim neki drugi sastojci. Kao vodeći faktor također koji motivira ljude da počnu da puše je izostanak efikasne zabrane pušenja na javnim mjestima. Ukoliko vi ne možete biti potpuno sigurni u zatvorenom javnom prostoru o posljedice pasivnog pušenja drugih pušača i sami ste u situaciji da razmišljate o čemu mi zapravo ovdje pričamo. Zašto je onda to pušenje toliko bitno?
zašto ga treba zabraniti. Ako nema efikasne zabrane, ako vi sjedite u prostoriji gdje su dva stola za pušača i nepušača udaljena 10 metara i dijele isti zrak u kojem se nalazi 4000 komponenti, hemijski komponenti u duhanskom dimu od kojih 60 zasigurno uzrokuje rak, mi nemamo nikakvu efikasnu zabranu. Novi zakon trebao bi biti usklađen sa svim međunarodnim dokumentima, uključujući i okvirnu konvenciju o kontroli duhana Svjetske zdravstvene organizacije. Jedno je imati zakon na papiru, ali mi moramo imati efikasni inspekcijski nadzor i mi moramo imati ljude koji treba da shvate da kad se takav zakon donosi, on nije zakon diskriminacije. To je zakon promocije zdravlja, zaštite zdravlja i pušača i nepušača. Kroz te zakone mi želimo da potaknemo pušače da počnu da razmišljaju o prestanku pušenja, a nepušačima da pružimo osnovno pravo na zdravlje, boravak u prostoru koji je oslobođen od duhanskog dima. Rezultati istraživanja u zemljama Evropske unije koji su urađeni proteklih godina pokazuju drastičan pad svakodnevnih ili stalnih pušača upravo tamo gdje su uveli kompletnu zabranu pušenja u zatvorenim javnim prostorima. Osim zakona koji bi se već iduće godine mogao naći u parlamentarnoj proceduri, na smanjenje ovisnosti u duhanu nadležni se planiraju boriti i skupljim cigaretama. Ovakva rješenja ne odgovaraju baš pušačima. Ja sam pušač, Bože moj, značemo neki prostor gdje možemo pušiti. Užasno je situacija trenutno, ja nekako, pogotovo u zimskom periodu, izbjegavam da boravim jako mnogo u kafićima, upravo iz tih razloga jer zaista zagušljivo i mislim, štetno je za zdravlje moje, a i svačije, tako da će biti zaista lijepo uživati u tome da nema više pušenja u zatvorenim prostorijama. Mislim da i to bez veze što se zabranjuje na javnim prostorima. Mislim, ko puši, puši, ko ne puši, neće ni pušiti. To je to, svakom svoje. Sad možemo mi zabraniti svašta nešto. Neću pušiti na javnom mjestu i gotovo. Baka Julka Bandović iz sela Plema kod Rudog u djetinjstvu je oboljela od dječje paralize i već više od 70 godina puže na rukama i koljenima. Njen život se u svemu razlikuje od ostalih. Pravno gotovo da ne postoji. Nikada nije imala osobnu kartu, nikada nije glasala, nije išla u školu. Život joj je postao još teži od kako je prije 10 godina ostala sama. Skoro pa 70 godina ova starica je od ruku napravila noge. Lijep život za nju je teška riječ. Pa dobro sam ja, sa mojom sakaroštinjom. I nemoštinjom i samoštinjom i ja sam ti 34. Od ruku sam noge napravila. Od 4. godine. I borim se dobro. Dobro se bori. Heroj. Ali sad ću kad mora. Sad ću. A sad mi je sve ovo. Zima ovo, ledeno, hladno, krvi nema. Vidiš kako se. Vidi. Pa ja uvečer kad se umijem, pa i ne vidim uda. Nego kad se umijem uvečer, no, ko da me neko ubio, ja ne vjerujem sama sebi. A kad se preslačim, ja zovem konu da me presuče. Ne mogu. Ne mogu sama. Ne mogu da dignem ruke. Da se navučem. Ne mogu. Živi sama. Od 1979. godine u omanjoj drvenoj kućici, nakon što ju je i posljednji član porodice, jedan od tri brata napustio. Smrt ih je razdvojila. Sam, Bog sa mnom. Eti. Ne mogu da skuva. Ne mogu. Imam ja ovdje komšiju jednoga. Žena kad skuva donese mi malo ovako. Kad skuvaju kakve čorbe. Šta ću petljat mora. Gore je visoko, dolje je tvrdo. Ali samo mi je žao što ne znam za koga pati.
ali da nje znati. Za koga? Što ja da patim? Što nije patio onih koji je zaradio? Pa ja. Svaki pokret po kući za Julku predstavlja veliki napor, a posebno penjanje na krevet u kojem provodi najviše vremena zbog hladnoće i slabe cirkulacije u njezinom tijelu. Evo kako počinje svakodnevnica u baka Julkinom životu. Društvo i razgovor je ono što baki Julki treba svakodnevno. Kafa je ritual kojem se najviše raduje. Gdje si, burak? Pa gdje je žena? Sad će žena. Joj, mene, ti mene jutro skasno zov moj. Pa dobro. Odnala sam da je žena. Pa bolje ikad nego nikad, jel? Ma ja. Hoćeš ti kafu jednu sa nama? Pa nego šta? Dobro, tako. To morat idit ću u kolac. On to meni zasluga. Na zidu uspomene, slika sa svojim najdražim. Tašna na prozoru, sjećanje na mladost. I nanule za ruke. Pa koristila sam 10 godina. Znaš, išla sam poslije na igranke, išla sam po svadbama, po koje kuda i ovo sam nosila. Više to ne koristiš? Pa kod ide? Preko ću da iskoristim. Preko prega. Ništa. Ja bila tamo i nek šuti, nekaj. Neka ih neka čute, reče baka Julka. Više joj ne trebaju ni nanula za ruke, jer starost je svezala za tamni sobičak, stari špored garu i za prozor jedini pogled u svijet. U okviru strategije upravljanja čvrstim otpadom u Bosni i Hercegovini se već godinama priča o izgradnji 16 regionalnih deponija otpada. Najava da će jedna od njih biti smještena u općini Gornji Vakuf Uskoplje izazvala je buru nezadovoljstva stanovnika ovog područja. Oni upozoravaju da će to uništiti poljoprivredu. Od poljoprivrede živi većina stanovnika plodne Skopeljske doline. Senad Murac Pahić uzgaja maline i kupus i ove plantaže za njega su jedini izvor prihoda. Posao ide i sve ide svakim danom ide najbolje. Ja se poljoprivredom bavim kako se znam, znači nisam imao niko drugo zanimanje. Mjesto ovo koje mi ovdje sad gledamo, koje posjedujemo, to je najjače mjesto po pitanju poljoprivrede možda u srednjobosanskom kantonu. Međutim, općinska vlast Gornjeg Vakufa Uskoplja ovu dolinu vidi kao dobro mjesto za regionalnu deponiju na koju će biti odlagano smeće iz 4 općine Gornjovrbaske regije. Mještani su ogorčani i upozoravaju da će to značiti propast poljoprivredi. Pogod dođe pa vidi tu sanitarnu deponiju, neće to niko tjetat kupiti. A pogotovo malina koja ide za izvoz. I znate da Evropa ima svoju strukturu, ona ne da svakako da se radi. A nas ako to, a mi smo evo 2 godine kako smo pošli malo 3 rad, mi smo progledali. Pošli stajat na noge, evo hoće sada nas obori s nogu po pitanju toga. Izgradnja deponije planirana je uz obližnji rudnik, ali i malinjak Amira Mujića. I on strahuje da će plodovi njegovog mukotrpnog rada biti uništeni. A što se tiče vode, nadmorska visina vode je 90 cenata nivo. Počet sam kopao bunar i tako da, znači na 90 cenata je sve će malina povući zagađenost. Tako da ćemo letati najviše malini i ostalim proizvodima. Suprotno upozorenjima mještana, općinska vlast tvrdi da studija dokazuje da deponija neće imati negativan utjecaj na okoliš, nego da će otvoriti nova radna mjesta te pojeftiniti odvoz smeća.
Međutim, stanovnici Skopaljske doline ne vjeruju obećanjima i odlučni su da spriječe izgradnju jer je, kako kažu, nedopustivo odlaganje smeća u blizini kuća, usjeva i rijeke. Mi smo napravili istraživanja da je cijelo ovdje područje ispod da su podzemne vode. Znači sad je ostao nakon eksploatacije rudnika, eksploatacije uglja, se je ostao tanki sloj gline, a ispod toga su podzemne vode koje ovdje napajaju ovaj cijeli ovaj kraj. Mora se udaljiti od mještana, mora se udaljiti od rijeka, voda, poljoprivrednih dobara, a ovdje sve suprotno urađeno. I zato mislimo da jednostavno lokacija nije nikakvog smisla, zato nisu potrebne nikakve studije. Jednostavno čovjek kad pogleda vidi da nije to lokacija za regionalnu deponiju. Stanovnike Gornjeg Vakufa Uskoplja protekli rat je podijelio, a ujedinila ih je borba protiv regionalne deponije. Hrvati i Bošnjaci iz sela u Skopaljskoj dolini zajedno potpisuju peticije, organiziraju proteste i javne rasprave, a sve kako bi zaustavili izgradnju. Oko 2000 ljudi je potpisalo protiv, koji žive odmah uz samu deponiju. I oni apsolutno, oni su toliko uporni, a sama deponija je odmah uz rijeku Vrbas. Vodovod za Bugojno ide ispod deponije, planirane deponije. Znači cijev, jezero Odžak Zanosović je odmah uz deponiju, gdje stotine ljudi dolazi da se kupa ljeti tu. Odmah u samu deponiju. U Evropskoj uniji oni nemaju više deponija. Prema tome mi treba da idemo, a ne prema da je jedna rupa već iskopana i da tu odlažemo smeće. Borbu protiv deponije smeća u Gornjem Vakufu Uskoplju podržavaju i vjerske zajednice. Župnik Tadija Ivoš kaže da je pred Ujedinjenim narodom politika nemoćna i da mora poslušati njegov glas. I ono što je zanimljivo je da su ovdje i Hrvati, Muslimani, Bošnjaci ujedinili kao jedno protiv deponije. Tu politika nema moć. Svaki je politika odigrala svoju moć, ovdje ne može odigrati politika da može biti deponija. Tu je neće uspjeti. Mogu sve papire potpisati, sve. Ljudi kažu ako treba mi ćemo ginuti. Za ovo, ali deponija neće biti. U nastavku još možete pogledati kako Biblija sačuvana od 18. stoljeća svjedoči o nekadašnjoj zajednici Njemaca u Semeriji. Braća su donijela tu veliku Bibliju ovamo, u ove prostore. Prije najavljene priče idemo do Livna. Obitelj Čelar iz okolice ovog grada prije nešto više od mjesec dana u velikom požaru ostala je bez svog poljoprivrednog imanja. Više od 20 godina bave se uzgojem koza. Materijalna šteta procijenjena je na preko 175.000 konvertibilnih maraka. Ovaj nemili događaj ujedinio je stanovnike Livna koji su brojnim humanitarnim akcijama željeli pomoći ovoj obitelji. Za obitelj Čelar na području Trivnja nadomak Livna svi imaju samo riječi hvale. Na obiteljskom imanju vlastitim trudom i radom već 20 godina žive od uzgoja koza. Bezbrižan život ove obitelji prekinut je 11. listopada. U samo sat vremena uništeno je gotovo sve. Kratkom vremenu je se razbuktalo sve, užas, prozori su se razbijali, izbacivalo je vani. Jednostavno spašavaš svoj život, bježiš od toga, Jarića ne možeš, slušaš uzasnu vrisku, ne možeš doći do njih, ne možeš ih spasiti, ne možeš ništa. Gledaš svoj propast, ništa drugo. Tako je. Za pola sata smo ostali apsolutno bez svega. 20 godina smo ulagali, radili, borili se kako smo znali i u jednom momentu ostaješ bez svega. To tako je bilo. Bio sam u šoku. Danima nisam mogao sebi doći. Ali uz pomoć susjeda, prijatelja, rođaka, oni su me malo digli. Pokušali smo spasiti što se spasiti može. Evo, obnova traje u roku od 5 dana. Obnovili smo veliki dio. Sutra bi trebali sanirati krovište, definitivno. Ljudi su voljni pomoći. Danas na svu sreću puno ljepša slika. U pomoć su priskočili susjedi, prijatelji, poznanici, žitelji okolnih sela, pa čak, kaže Mladen, i potpuni stranci. Neke od njih nije ni poznavao. Ja se iznenadio kako su ljudi spremni.
sebe žrtvovati, doći, raditi. Neki su dečki tu bili po cijelu noć, po cijeli dan, pomagali su nam. Čuvali smo koze da ih ne bi vukovi poklali i tako. Svoj nevolji koji doživljavamo, ljudi su stvarno ljude, nema ekstra su. To je za svaku pohvalu, ja ne znam. Mene se to desilo, pa sad kad vidim kako su ljudi spremni pomoći, onda sam neizmjerno zahvalna i sretno što postoje takvi ljudi, stvarno. Neki od volontera su tu od samoga početka, a ima i onih koji su svoje slobodne dane iskoristili kako bi pomogli. Veliki broj njih upravo mladi i nezaposleni. Završio sam školu i onda slobodan, a i rođak mi je, tako da pomoć valja, nije bitno ko je. Treba se odazvati i učiniti uslugu ljudima ako možete. Znači, ovdje smo prije svega da pokažemo solidarnost, jer to se danas sutra može desiti meni, vama i bilo kome. I to se dešava. Rijetko, ali se dešava. I spremni smo pomoći i zato smo tu. Mi smo takvi inače ljudi. Kad je najgore, onda smo svi skupa. A ovako, kad nam je svima dobro, onda niko niski. Ja sam ponosan što sam iz ovog kraja, iz ove župe, i da imam ovakvu omladinu i ljude na koje se možemo osloniti. Šteta nastala prilikom požara procijenjena je na 175.000 maraka. Stoga su Mladen i Bojana odlučili javno uputiti poziv za novčanu pomoć. Nedugo nakon poziva, vlada Herceg-Bosanske županije donijela je odluku da se sa 15.000 maraka pomogne saniranju nastale štete. Preko Crvenog križa uspjeli smo osigurati 4 kubika letava 8x5 i 2 kubika datske colarice. Preko mjesne zajednice smo angažirali sve ljude dobre volje. Obišli smo sva privatna poduzeća i privatne velike obrtnike. Ja kažem da čitava Herceg-Bosanska županija vidje se ljudi dobre volje u ovakvom trenutku. Ja mislim da nismo došli na vrata, da nismo imali razumijevanje. Ovo se stvarno treba doživjeti i vidjeti. Pomoć je županija, općina isto najavila pomoć. Pa vidjet ćemo koliko se uspije da odradimo, da to saniramo, da mogu ući koze i da se može početi opet proizvoditi. Mada smo ostali bez onoga stada koje je trebalo biti za iduću godinu. Nema podmlatka, sav je podmladak izgorio tako. Pa dobro, preživit će se nekako. Ali eto, ostalo je 80 koza, pa ćemo od njih ponovo pokušati napraviti stado. Ljudi će štalu obnoviti, tako, krenut ćemo iz početka. Unatoč nesreći koja nikoga nije ostavila ravnodušnim, na farmi obitelji Čelar živo, veselo i sito. Sve žene u selu su se organizirale i odazvale, nisu mogli dati svoj doprinos u nekim teškim radovima, ali su zato svakim danom pripremale različite vrste pita, kolača, donosili su i suhu, mezu, piće, tako da smo svaki dan bili počašćeni, imali smo i viška na ovoj farmi. Bez obzira što prikazuje televizija i javnost, ljudi su stvarno humani i spremni pomoć. Bar kod nas, ovo što vidim, ovo je neizmjerno. Sad sam se uvjerio da je ljudska dobrota neizmjerna. Njemac Ivan Vazmer iz Bijeljine čuva vrijedan primjerak protestantske Biblije Martina Lutera. Tiskana je sredinom 18. stoljeća. Ova relikvija odoljela je zubu vremena, preživjela mnoga povijesna previranja i ostala je svjedočiti o nekadašnjoj zajednici Njemaca u Semberiji. Eto, to je ta Biblija. Ivan Vazmer uspio je da u svom domu u Bijeljini sačuva protestantsku Bibliju staru 250 godina. Stari zavjet Luterove Biblije sastoji se iz 39 knjiga u odnosu na 46 knjiga starog zavjeta katoličke Biblije. Pisana je na staronjemačkom jeziku, pa je ni Ivan ni njegov otac nisu znali čitati. Ivan se prisjeća kako je ova knjiga dospjela u Bijeljinu. Kad su Nijemci dolazili, naseljavali ove prostore, donijeli su je, odnosno, eto, sreća moja, da je to moja porodica donijela, bakine. Braća su donijela tu veliku Bibliju ovamo, u ove prostore, i kad su odlazili 42. vraćali se za Njemačku, onda su ostavili sestri koja je ostala u ovim krajevima, ostavili su je kao uspomenu.
Gledano iz pozicije kulturnog nasljeđa, vrijednost ove Biblije je neprocjenjiva. Ipak niko u Bosni i Hercegovini nije dao Ivanu konkretnu ponudu i obećanje da će na pravi način sačuvati knjigu. Bilo je ponuda, kaže Ivan, ali nedovoljnih da zamijene sjećanje na porodicu koje kriju ove stranice. Nešto malo su bili zainteresovani iz ovog našeg muzeja ovdje. Islamska zajednica je bila zainteresovana da je oni uzmu, da je restauriraju i da je oni konzerviraju i sačuvaju, ali nisam bio rad da je iz ove kuće da izađe. Priča o Luterovoj Bibliji iz Bijeljine ujedno je priča o zajednici Nijemaca koja je postojala u ovom gradu. Služeći u Austrougarskoj vojsci, Nijemci su došli do Semberije, privukla ih je plodna zemlja, tu su se nastanili, osnovali porodice, onda je 1942. godine stigao poziv da nasele Poljsku. Mnogi su tada otišli, ali neki su se izborili da ostanu, među njima i djed Ivana Vazmera. Onaj režim Hitlerov je htio da naseli Poljsku ovim Nijemcima i povlačio je sve Nijemce, ne samo iz ovih krajeva, nego iz čitave bivše Jugoslavije, iz Vojvodine i sve. I oni su kolektivno napustili i odselili se. Elem, kod mene djed nije htio da ide. Tako su Vazmerovi nastavili život u Bijeljini, a sa njima i Luterova Biblija. Skrivena u podrumu na tavanu među starim stvarima, uspjela je da odoli godinama. Desetine bijeljinskih Nijemaca i nakon Drugog svjetskog rata vratilo se u Semberiju. Ostali su ne samo Vazmerovi, mnogi su ostali ovdje, neki su se i vratili po završetku Drugog svjetskog rata, neki su se vratili kao bio je čuveni ovdje kovač Fritz Schumacher, on se vratio, on je došao ubijen, brat mu je ostao u Sarajevu. Oni su se vratili u ove krajeve i bilo je još porodica ovdje njemačkih koje su ostale. Winterfeldovi, Vanekovi, Leitenbergovi, Vazmerovi, Devaldovi, tako sad to što mi pada na pamet sad u ovom trenutku. Najbrojnija zajednica Nijemaca naseljavala je Franz Josefsfeld, odnosno današnje Novo Selo. 2000 Nijemaca izgradilo evangelističku crkvu, a mogli su da se pohvale i naprednim tehnologijama za ono vrijeme, na primjer telefonom i bioskopom. Izuzetno napredni su bili, uređeno je to bilo selo. Pominje se da je telefonsku govornicu prvu imala na ovim područjima, javnu govornicu, selo kao selo to. I zaista su bili napredni. Jedan dio je bio u Novom Selu, a jedan dio je i u gradu došao, koji su se bavili trgovinom, nekim drugim zanatima, gradskim zanatima. Mnogi su i u posljednjim ratnim sukobima pitali Ivana Vazmera zbog čega ne napusti Bijeljinu i ode u Njemačku, ali Ivanov odgovor je jasan. Kažu, najdraže je mjesto gdje se udahne prvi zrak. Za mene je rodno mjesto ovdje, meni ovaj kraj Bijeljina odrastao, živio, odrastao ovdje, proveo više od pola svog vijeka tu i za mene je Bijeljina najdraža. Biblija Martina Lutera iz 1765. godine uskoro bi mogla da promijeni vlasnika, ali samo iz jednog razloga, nastaviti porodičnu tradiciju. Iz ove kuće ja je ne dam, ja ću je čuvati dok ja mogu, a daću je onda dalje na čuvanje sestrinoj djeci, da je oni nastave čuvati, da i oni imaju uspomenu, da znaju i oni kog su porijekla. Danas u Bijeljini živi tek oko desetak Nijemaca, potomaka starih njemačkih porodica, a priča o Ivanu Vazmeru i njegovoj knjizi staroj 250 godina ostaće nažalost jedini svjedok da su Nijemci nekada naseljavali Semberiju. Gledali ste Liberty magazin Radija Slobodna Evropa. Emisiju možete pogledati na našoj internet stranici slobodnaevropa.org. Lijep pozdrav do idućeg tjedna.